Na predstavljanju vaše Vlade upozorili smo da jedan vaš ministar nosi ozbiljan teret koji ga diskvalificira za vođenje jednog vrlo važnog resora, a to je resor obrazovanja i znanosti. Ukazali smo da postoje ozbiljne sumnje u njegovu čestitost, kako znanstvenu, tako i u odnosu na raspolaganje javnim sredstvima, s obzirom na repove koji su ostali u periodu dok obavljao neke druge javne funkcije u ministarstvu i institutu. No, posebno je nedopustivo ovo što se odnosi na optužbe o plagijatima. No, na kraju, nije sve ostalo na optužbama. Ministar je prije nekoliko tjedana priznao da je plagirao tuđi rad. Gospodine Plenkoviću, kada ćete zatražiti od vašeg ministra plagijatora da podnese ostavku ili ćete ga vi sami razriješiti jer predstavlja sramotu za cjelokupnu akademsku zajednicu, hrvatsku vladu, a i vas osobno? Hvala lijepo. Cijenjeni kolega Tomić, mislim da smo o toj temi već raspravljali prigodom predstavljanja Vlade, o nizu napada koji se odvio u prvim tjednima rada ove Vlade na ministra Barišića. Odgovorio je on i u svojim intervjuima i u javnim nastupnima, a niz ljudi iz sveučilišnih i akademskih krugova koji ga je podržao je puno veći nego onaj krug koji ga napada i koji insinuira njegovu nepodobnost za obnašanje dužnosti ministra znanosti i obrazovanja. Mislim da je ministar Barišić svojim argumentima vrlo jasno dokazao da su sve te tvrdnje neosnovane, a neke od njih su čak i od strane različitih etičkih povjerenstava otklonjene ili su pak na drugi način, čak i sudskim putem, jasno razjašnjene. Prema tome, ministar Barišić normalno obnaša svoju dužnost. Njegova zadaća je hrvatska budućnost, znanost, obrazovanje, školstvo, reforma obrazovanja, a ne teme koje mu odvlače pozornost od onoga zbog čega je imenovan na dužnost ministra znanosti i obrazovanja. Hvala lijepo. Očekivan odgovor koji pokazuje da ste sve samo ne vjerodostojni i apsolutno vam ne vjerujem. Danas ste to pokazali na dva primjera u odgovoru na dva pitanja mojim kolegama kada ste imali naknadnu pamet. Naime, kolegu Jovanovića ste napali za čišćenje u vlastitim redovima. Ne moram vas podsjetiti da smo mi čistili u vlastitim redovima na puno manje optužbe i na puno manje ozbiljne optužbe od ovih koje se tiču gospodina Barišića. Druga, nevjerojatna i nevjerodostojna izjava koju ste izrekli je u naknadnoj pameti odgovoru na gospodinu Fredu Matiću kada ste ga prozvali za odnos sa jednim demokratskim čelnikom u Srbiji i na taj način ste u stvari poslali poruku da su svi Srbi četnici. Jeste svjesni toga? Moram vas podsjetiti da je vaš prijatelj, vaš uzor, gospodin Vučić, stajao iznad opkoljenog Sarajeva u četničkoj uniformi dok se taj grad razarao. Da je taj gospodin Vučić po hrvatskim gradovima širio paniku i mržnju. Sada je on dio vaše obitelji. Možda bi bilo bolje da ste se ugledali na jedan drugi vaš uzor, a to je gospođa Merkel, koja, podsjetit ću vas, je razriješila dvoje ministara u svojoj vladi. I to, ministricu obrazovanja za plagiranje doktorata, kao i ministra obrane za isto. Hvala lijepo.